Poštovani gledatelji, dobroveče. Večeras u zeleno-plavoj magistrali razgovarat ćemo o otkupu pšenice roda 2011. godine, o problemima žetve, o problemima cijene, dumpingu, trgovine, brašna, strani trgovački lanaca i na kraju malo i naravno nećemo zaobići Europsku uniju. Razgovaramo sa našim uvaženim i cijenjenim gostima. Evo, krenit ću sa moje desne strane. Sjedi jedna dama koja nam je bila i u prvoj emisiji otvorila ovu emisiju. Žito zajednica, gospođa Nada Barišić. Dobro večer, svima. Dobro večer. S druge strane, za ovom foteljom, za ovim dvosjedom je ekonomski analitičar gospodin Zdravko Mršić, kojega smo nekako pokušali ubaciti između seljaka i žito zajednice, da nam da svoje jedno objektivno nesuvislo mišljenje, da vidimo di smo, šta smo i šta bi možda trebalo u ovom trenutku uraditi. Dobro večer, gospodine. Dobar večer. I gospodin Stjepan Kunovec, predsjednik poljoprivrednih udruga Središnje Hrvatske, je li tako? Tako je, da. I poljoprivredna... Odbora za udruge poljoprivredne komore. Evo, krenit ćemo sa žetvom. Žetva je počela, u Slavoniji je krenulo, Baranja, istok Slavonije, pšenica je krenula. Mi trenutno nemamo još uvijek otkupne cijene. Stjepane, krećemo od tebe. Šta seljaci na terenu očekuju, šta seljaci traže? Između ostaloga i pravilnik u otkupu žitarica. Malo nam i o tome nešto reci više, jer ovih zadnjih dana i mjeseci se intenzivirali razgovori, nekako su se približili i udruge i žito zajednica, puno se razgovaralo, pregovaralo. Pravilnik je, evo, bi trebao sutra, preksutra biti objavljen u Narodnim novinama. Kakav će on izgledat? Izvoli. Hvala. Ma na samom početku treba naglasiti činjenicu da je žetva na samom pragu ili početku ili već počela u istočnim krajima Hrvatske. Međutim, do danas nemamo informaciju o otkupnoj cijeni. A moram napomenuti da nismo imali niti jedan suvisli sastanak u resornom ministarstvu, što je bilo upriličen svake godine sa otkupljivačima i proizvođačima. Mi smo kao predstavnici udruga zagovarali, još uvijek zagovaramo, da bi taj sastanak bez obzira na visoki datum i početak žetve trebalo osigurati i pozvati i otkupljivače i prerađivače kao i proizvođače i načelno vidjeti interes, kakav je njihov interes za potrebe Hrvatske, da se ne bi dogodila prošlogodišnja situacija kada je na jednom od zadnjih sastanaka, kada je već žetva bila u tijeku, kada su otkupljivači naglasili da nemaju interes otkupa pšenice, iako se znalo da je još negdje na rezervi, u državnim rezervama bilo oko 128 tisuća tona, što je trebalo premostiti trenutak do početka meljave friške pšenice. Mi bi željeli izbjeći tu situaciju i na samom početku ili pragu žetve znati koliko je orijentaciona cijena otkupa pšenice, da li se je vezana na cijene europskih burzi, da li je vezana na trenutno stanje i kako je u Hrvatskoj za potrebe pšenice. U svakom slučaju taj sastanak bi morao se upriličiti. Nadalje, imali smo kontakte u dva navrata sa predstavnicima otkupljivača na kojima je sudjelovala i gospođa Barišić oko pravilnika o standardu kvalitete žitarica i uljarica, na kojim ma nažalost nismo uspjeli dogovoriti definitivno parametre u pravilniku. Međutim, ministarstvo je, kao moram priznati, dobar koordinator na tom drugom sastanku izašao sa jednim prijedlogom oko kojeg smo mi trebali razmijeniti svoja mišljenja, gdje je ono naglašavalo djelomičnu izmjenu pravilnika postojećeg u cilju smanjenja jednog parametra, a to je primjesa, koja je u starom pravilniku bila 12%. Oni su u ovom novom prijedlogu predlagali 5% primjesa do maksimalno 8%, što bi bili otkupljivači dužni prihvatiti, a nakon 8% njihova je volja da li će ili neće, s time da je taj pravilnik još predviđao 13,5% vlage, jer su otkupljivači dugi niz godina u praksi koristili 13% vlage, a mi smo pokušali argumentirati da to nije realan okvir, jer u Europskoj uniji, na burzama Europske unije, vlaga je od 14,5 do 15%.
Stoga je taj prijedlog od 13,5% bio realan, s time da do 14,5% ne bi otkupljivači naplaćivali troškove sušenja. Što je i realno, jer do 14,5% vlage sušare se na silosima ne pale i praktički tih troškova nema. Kod ovih 5% primjesa bitno je naglasiti da su otkupljivači zagovarali 2%, pa uz tešku muku na neki način pokušali pristati na 3% primjesa, što smo mi dokazivali kao nerealno, jer je u tih 2% primjesa koji su oni redovito obračunavali, sve primjese vezane kao bijela primjesa, kao krupni lom, išle su na štetu proizvođača i one su bile u trenutku skladištenja odbijane od mase pšenice koja je dovezena u silos. Realno u burzama, europskim burzama, te primjese su znatno više od 2% koja je bila primjenjivana dugi niz godina u Hrvatskoj. Ovih 5% je, nazovimo to tako, jedan realni okvir u kojem ozbiljni proizvođači koji imaju veće poljoprivredne površine, koji prate i tehnologiju i zaštitu poljoprivrednih proizvoda, odnosno ratarskih kultura, sigurno vode računa da te primjese svedu na minimum. I to je, mislim, jedan realni okvir koji bi morali prihvatiti i mi otkupljivači, uz jednu napomenu da ovaj pravilnik koji bi trebao biti kroz koji dana, možda već i u Narodnim novinama po objavi, stupit će na snagu, koje bi trebali apsolutno primjenjivati otkupljivači i prerađivači. Naime, prošle godine dogodilo se da pravilnik koji je ministarstvo izdalo, jednostavno nitko od otkupljivača nije primjenjivao. Obrazlažući to razlogom da taj pravilnik nije bio sukladan standardu kvalitete pekarskih proizvoda, u što ja ne bih ulazio. Međutim, želim napomenuti da je taj pravilnik bio na tragu i standarda Europske unije. Konačno, on je pretočen i u tržni red, što će reći da u trenutku, a kada nema interesa za kupnju te krušarice pšenice, tada država intervenira otkupom po doduše jednoj simboličnoj cijeni, negdje 75 lipa po kilogramu, i preuzima obavezu preuzimanja sve pšenice koja se na tržištu pojavi prema standardu upravo ovom s kojim je ona izašla, a to je 12% primjesa. Nadalje, još jedan bitan parametar oko kojeg nije bilo problema je 76 hektolitar, koji ovisno o povećanju hektolitarske težine kvalitetne pšenice ide korekcija, ako je prema do 80 hektolitra, korekcija za određeni postotak na cijenu više. Ukoliko taj hektolitar pada, tada se cijena korigira na niže. Mislim da je to dosta korektno. Ostali parametri iz pravilnika, što je proteini, gluten, padajuća zrna, oni su na tragu standarda Europske unije, a oko njih uopće nije bilo sporno niti problema da bi se eventualno sporili oko njega. Gospođo Barišić, stari pravilnik prošle godine, kakav je bio i ovaj pravilnik koji će evo stupiti na snagu, šta žito zajednica o tome misli? Pa mi smo evo, kako gospodin Kunovec je kaže, intenzivirali razgovore vezano uz taj pravilnik upravo zato što smo htjeli riješiti situaciju koja je lani objavom izmjena pravilnika napravljena, a to je da zapravo je država nešto što je dugi niz godina vrijedilo kao standard zbog jedne iznimne godine išla mijenjati. Držimo da je to loš način zapravo rješavanja problema nekakve elementarne nepogode. Smatramo da se standard nije trebao dirati. I onog časa kada je ministarstvo objavilo taj pravilnik, 2/3 žetve je već bilo završeno i pšenica je primljena prema važećim standardima do tada. Ove godine smo uložili ogroman trud kako bi riješili problem i kako bi zapravo našli nekako zajednički stav. Međutim, moramo odmah reći da je općenito krivo misliti da će standard donijeti cijenu pšenice, odnosno da je standard nešto što se
treba mijenjati iz godine u godinu. Standard je nešto što je određeno strukovno i u principu predstavlja parametre koje treba pšenica zadovoljavati kako bi se duže vrijeme skladištila. Mi smo na svim sastancima zapravo cijelo vrijeme htjeli objasniti jednu stvar, da su burzovni parametri nešto sasvim drugo od onih standarda koje propisuje ministarstvo i da je ministarstvo institucija koja treba voditi brigu o sigurnosti hrane, o zdravstvenoj ispravnosti hrane i donositi zakone i pravilnike koji će imati to kao nekakvu ključnu stvar. Cijena i tržište su nešto što smatramo da se u ministarstvu to uopće nije trebalo uplitati. Standard Europske unije propisan uredbom je zapravo standard kada se država uključuje u otkup i on je u svim zemljama Europske unije jednak, ali kada otkupljivači otkupljuju na slobodnom tržištu, tada su to parametri koje propisuju otkupljivači s jedne strane i proizvođači sa druge strane i oni nisu ni u jednoj državi identični. I mi smo zapravo bili na tragu toga da se standardi u Republici Hrvatskoj, znači da se postrožuju uvjeti, odnosno da se podiže ljestvica i da je podizanje ljestvice stvaranje konkurentnosti prilikom ulaska u Europsku uniju. Dizanje kvalitete. Predlagali smo propisivanje više razreda kvalitete pšenice po uzoru na susjedne države. Smatrali smo da je kvaliteta nešto što se zapravo postiže podizanjem ljestvice, a ne snižavanjem parametara. I ovaj pravilnik koji je najavljen sa 5% primjesa, mi nismo na sastanku ni prihvatili iz razloga što opet tvrdimo odgovorno da je to previsoki udio primjesa, da je to dosta riskantno za skladištara skladištiti na duže vrijeme. Ja mogu samo reći gospodinu Kunovcu da će se otkupljivači, mlinovi, siloseri ponašati u skladu sa zakonom, ponašati se odgovorno i da svakako neće zakidati seljake i voljela bi da se na otkupljivače napokon počne gledati drugačije i da ih se u oči žetve ne proziva kao nekoga ko konstantno radi na štetu proizvođača. Mislim da je to rješenje problema i da je cijena nešto oko čega se treba cjenkati, dogovarati. Svakome je u interesu, ko kupuje da kupi povoljnije, onaj ko prodaje da proda što skuplje. I to su stvari oko kojih se treba cjenkati i dogovarati. Standard je nešto što struka propisuje i mi jesmo pristajali na kompromis upravo iz razloga što smo htjeli pronaći rješenje za ovu žetvu i da se u žetvu uđe nekakvim mirnim putem. Gospodine Mršiću, vi evo kao ekonomski analitičar slušate jednu stranu, slušate drugu stranu. Kako je vaše mišljenje oko ovoga svega? Mi gledamo, pratimo tržište Budimpešte, Matifa, ovih burzi iz okruženja. Zašto po vama možda nema Hrvatska svoju burzu proizvoda, ponude, potražnje? Ili evo, šta mislite vi o ovome problemu? Ja nisam u mogućnosti govoriti ovako elokventno, s puno podataka, stručno, kao gospodin Kunovec i kao gospođa Barišić. Međutim, ono što se može vidjeti je sljedeće, da je svake godine problem oko otkupa. Svake godine je problem cijena. Da ne kažem isto kao svake zime problem između Ukrajine i Rusije oko plina. I mislim da neizvjesnost u kojoj se drže proizvođači, a žetva je nešto što ste i vi rekli sveto za našeg seljaka ili poljoprivrednika. I ja smatram da bi država svojim angažmanom mogla učiniti da se to ti problemi da se ne pojave. Posebno što znam, a i gospodin Kunovec je rekao da su rezerve pšenice bile spale na 120 tisuća tona. Ja ću spomenuti samo jednu sitnicu. Žetva 1990. dok sam ja bio ministar je donijela je 1.600.000 tona pšenice. Ministar Tarnaj, tadašnji ministar poljoprivrede i Zvonko Medvedović, koji je bio predsjednik Fonda za razvoj, onog starinskog,
oni su 15 dana obilazili cijelu Hrvatsku da nađu prostor da se uskladišti 1.600.000 tona pšenice. Ta pšenica je prehranila cijelo pučanstvo hrvatsko sa smanjenom proizvodnjom, prognanike, izbjeglice. Kroz sve godine rata, kad je bila znatno smanjena proizvodnja i otežan promet i sve ostalo. I ja mislim da bi država prvo trebala svoje rezerve podignuti na određenu razinu i da bi kroz 3-4 godine ona zadržala jedan dio pšenice za sebe u rezervama, s tim što bi država mogla preuzeti, ako nema dogovora, preuzeti otkup odmah. Sredstva se mogu povući direktno iz emisije iz Narodne banke. Ta sredstva bi bila angažirana samo par mjeseci i mogla bi se vratiti. I popularno rečeno starinski, država bi mogla biti nakupac koja bi otkupila sve raspoložive količine ili dobar dio njih, jer bi se i privatnici onda javili da zajedno s vladom, s državom nešto naprave. I da se onda pričeka, jer država to može podnijeti, da proizvođači dobiju odmah svoje, da mogu razmišljati o sljedećoj sjetvi, a da država, gledajući šta se događa na tržištu, a postoje varijacije u cijeni pšenice kontinuirano, međutim, ono što se sigurno zna, da sukcesivno iz godine u godinu u prosjeku pšenica, cijena pšenice raste, iz razloga koje neću sad navoditi, to su, možemo u toku emisije, tako da bi država mogla biti jedan faktor, ali država je do sada izbjegavala, međutim, da se ta trauma riješi, država bi mogla aktivno u dogovoru s drugim privatnim otkupljivačima primiti se tog posla, jer država pomaže mnoge djelatnosti, da ne spomenem Sunčani Hvar, da ga država kreditira da bi se riješili određeni problemi, a konačno ako je čak žetva 800.000 tona godišnje puta 120, to cijena cijelog otkupa se kreće samo oko milijardu kuna. I to može država podnijeti i vratiti za Sesvete ili za Martinje ili do Božića natrag u Narodnu banku i još si ostaviti zaradu na razlici između otkupne cijene i ovog. I seljaci bi bili sretni, proizvođači, da mogu čim prije prodati, ugovoriti pšenicu i čim prije dobiti novac. Ako mi dopustite mala digresija, budući je gospođa Barišić spomenula da, a to je bilo rečeno i na drugom sastanku sa otkupljivačima s njihove strane, da standard ne treba vezati sa cijenom otkupa. Mi smo suprotnog mišljenja iz razloga što standard pretpostavlja jedan okvir koji mora imati startnu vrijednost proizvoda. Ako je to jedan, onda znači standard koji je propisan na temelju struke, kojega je struka definirala, tada taj jedan je startna osnova za taj kvalitet. Svako poboljšanje kvalitete tog proizvoda na plus, da rezultira i veći financijski efekt. Svako smanjenje kvalitete rezultira i smanjenu vrijednost i financijski efekt. Ne slažemo se da proizvođači, odnosno prerađivači i otkupljivači mogu ugovarati proizvodnju. Tada u ugovoru unose u članke ugovora uvjete pod kojima će otkupljivati i po koje standarde oni će preuzeti pšenicu. Međutim, usuđujem se reći, veći postotak od 50% jest neugovoren na takav način i jednostavno ne može se primjenjivati standard koji propiše otkupljivač, jer on je i po zakonu dužan u otkupnom mjestu na oglasnoj ploči oglasiti cijenu pšenice po kojoj otkupljuje i koje elemente u standardu kvalitete će on platiti tom cijenom. Još jedna druga stvar, gospođa Barišić je rekla da ne mogu otkupljivači prihvatiti 5% primjesa. Želim napomenuti da jedan od otkupljivača koji je bio nazočan na sastanku, ne želim ga imenovati, naglasio je upravo taj problem i prisutnosti bijele primjese, što će reći
i loma zrna, krupnijeg loma zrna i zrna, šturog zrna, nešto sitnijeg zrna, koji je prisutan u primjesi i koji se preko 2% odbija iz mase pšenice koja je preuzeta u silos. Međutim, taj otkupljivač koji privremeno skladišti tu pšenicu u silos, jer nema vlastiti skladišni kapacitet, on kad vadi tu pšenicu iz silosa, on tu istu primjesu, koja je bila bijela primjesa van one crne od 2%, dobiva natrag. Što će reći da je efekt otkupljivača kod uzimanja uzorka i kod vraćanja te pšenice natrag kupcu ili onome koje je privremeno pohranio, ima dupli efekt. Ako je s 2%, ako je 5% primjesa, i to bijela primjesa naglašavam, to jest zrno koje je još uvijek za meljavu i daje efekt, odnosno rezultat u brašnu i u meljavi, on 3% je odbija se u startu kod ulaska u silos. Međutim, tih 3% otkupljivač prodaje privremenom korisniku skladišta i to je efekt je 6%, ali otkupljivaču. Mi ne želimo da otkupljivač ima gubitak i da, ne daj Bože, ne može iduće godine preuzeti ulogu otkupljivača. A to je realnost. To se događalo godinama i na to je ukazao otkupljivač koji nema vlastite skladišne kapacitete i koji je u sporu sa otkupljivačem. Radi se možda od 100 tona takove količine pšenice koja je u okviru primjese bila rezultat ovakve manipulacije koju sam malo prije rekao. Ja sam cijelo svoje vrijeme, evo i dok smo zajedno bili na sastancima, zagovarao, ajde ovako jedno svoje mišljenje koje su i mnogi drugi prihvatili. Ajmo uspostaviti neki sustav vrijednosti da u lancu proizvodnje svi budu zadovoljni. Bravo. Međutim, mi smo prepušteni liberalizmu, prepušteni tome tržištu nesretnom. Jednostavno kao kad ste malo dijete odvojili od majke i sad to dijete luta ne zna ni samo kuda. Imamo cijene repromaterijala, imamo državne fiskalne i parafiskalne namete, imamo strašna opterećenja s te strane di nam je točno decidirana vrijednost gnojiva, herbicida, svega, kamata, bankovna, i sve drugo ostalo. S druge strane, cijena našeg proizvoda se definira uvijek nekako na kraju. Zašto i te cijene nisu posložene drugačije? Imamo primjere gdje su mineralna gnojiva, naša domaća mineralna gnojiva, vani do 30-40% jeftinija. Evo, i kako da naš seljak bude, između ostalog, kako da bude konkurentan? Konkurentnost je opstanak. Da ne pričamo još drugi dio emisije, kako ćemo biti konkurentni sa subvencijama koje ćemo dobivati 25% ulaskom u Europsku uniju. Nado, kako vi, koji su problemi otkupljivača? Ovi pravi problemi, znači, ja znam da ste 2008. godine... Da, upravo sam to htjela. Da je 2008. godina generirala strašne probleme domaće prehrambene industrije. I kako ćemo mi svi zajedno opstati na ovome našem tržištu? Pa evo, otkupljivači nisu izlazili ni lani prerano sa cijenom, isto tako neće prerano izaći sa cijenom niti ove godine. Prate sve, prate burze, prate događanja, prate globalno tržište, jer je iskustvo 2008. još vrlo friško. Dakle, otkupljivači su 2008. godine platili pšenicu 1,5 kune, a zatim su tu istu pšenicu koji su platili 1,5 kune, na kraju godine je vrijedila duplo manje, pa su tako evo u proljeće trošak skladištenja, a kasnije je brašno vrijedilo 1,5 kune te 2009. kada je domaća mlinska industrija imala gubitke prema financijskim pokazateljima oko 237 milijuna kuna, evo ovako nešto. Na pamet sad govorim, ali velika je to brojka i to su gubici koje su zapravo, mlinska industrija je ta koja ide opreznije, koja kalkulira kakvu će cijenu dati, jer sa tom cijenom mora cijelu godinu proizvoditi i biti rentabilna na tržištu. I na cijenu otkupa naravno doda cijenu kapitala. Sve to skupa, dakle cijena se formira ne samo gledajući burzu, cijena se formira, rekla bi, sa puno više parametara i mislim da je gospodin Mršić rekao dobro da se država treba više uključivati.
jer ne samo da je proizvođač prepušten sam sebi, kasnije je to i prerađivač. Proizvođač ima zapravo jednu zaštitu upravo s tom uredbom o tržnom redu, a to je ta zajamčena cijena od 101 euro, dok mlinska industrija nema nikakvu zaštitu, nema nikakve zajamčene cijene za brašno, i to brašno na našem tržištu doživljava i dumping, i zapravo je teško opstati danas i treba zapravo voditi brigu o puno, puno više stvari nego samo, recimo, što kaže gospodin Kunovec, burza i parametri s burze. Pa bilo je slučajeva da se u nekim stranim trgovačkim lancima čak brašno prodavalo po kunu 30 lipa. Pa evo, ja bih sad ovdje rekla otvoreno da smo mi i reagirali na način da smo takvo ponašanje prijavljivali Državnom inspektoratu, i ovim putem ja zapravo želim i pohvaliti Državni inspektorat jer je na vrijeme reagirao i pozitivno riješio sve naše pritužbe. Je bilo brašno porijekla izvan Hrvatske? Ne, hrvatsko brašno. Hrvatsko brašno koje se u trgovačkim lancima prodavalo po... Znači, strani trgovački lanci su svjesno išli u gubitak, s drugim robama su sanirali taj svoj gubitak. Da li je to dozvoljeno? Da li je to, ne znam, i koja je naša eventualna budućnost? Sve više i više tih trgovačkih stranih lanaca se nama tu na našem tržištu pojavljuje. Kako da se mi obranimo zajednički od toga? Da li to zadaća države ili šta tu može narod učiniti? Jednostavno, evo, pitanje za vas, gospod Mršić. Naime, kad se gleda cijeli sklop prehrambene industrije, ima previše određenih parametara. To ste vi rekli, unaprijed. Država želi održati Kutinu. I zato se kupuje gnojivo iz Kutine, koje je skup. S druge strane, svi faktori koji su uključeni, svi subjekti, su preslabi financijski i nalaze se zapravo, neću reći, spomenula je gospođa gubitak, oni nemaju u svom poslovanju veliki manevarski prostor. Neki imaju, ali većina nema. I s obzirom da se prisilno hrvatsko tržište otvorilo, to je jedan golemi problem, jer se otvara cijelo pitanje konkurentnosti poljoprivrede, i zato država mora vrlo pažljivo pratiti šta se događa i intervenirati. Jer ako gledate jedno prosječno bogato područje poljoprivredno kao što je Bjelovar, tamo proizvođači mora biti kukuruz zbog tla i pšenica i velikog stočarstva, i stočarstvo i vinogradarstvo i voćarstvo, dakle i ratarstvo. Ni u jednoj od tih kultura ne može bjelovarski proizvođač zbog ograničenih količina biti konkurentan. Konkurirati pšenici iz Amerike ne može. I zato se postavlja pitanje opstanka cijele poljoprivrede, i mislim da je vrijeme da se ne samo raspravlja o otkupnoj cijeni, nego da se raspravlja o cijelom sklopu agrarnih pitanja, uključujući prehrambenu industriju, da bi se zaštitili i proizvođači i trgovci i svi koji moraju sudjelovati u tom poslu, i mislim da razgovora o tom uopće nema. Apsolutno. A kamoli da bude nekakav dogovor, jer se otvara pitanje, ako Hrvatska pristupi Europskoj uniji, onda se otvara pitanje ne propisa što se tiče poticaja Europske unije, nego se otvara pitanje kvalitete i razine našeg agrara općenito i prehrambene industrije, jer je kroz ove sve godine otkad je Europska unija odlučila da smanjuje sredstva za poticaje u poljoprivredi, koji su 70. godina bili 70% proračuna Europske unije, sad se ruše na 34 za razdoblje od 2011. do 2014. i veća sredstva se odvajaju za ruralni razvoj
koji izričito po načelima Europske unije nije vezan za proizvodnju. Poticaji više nisu vezani za proizvodnju i poticaji su usmjeravali poljoprivredne proizvođače da povećavaju kvalitetu, da povećavaju konkurentnost, da idu na raznoliku proizvodnju i da se proba naći kulture koje mogu se izvoziti. I Europska unija je vodila politiku da se unaprijedi i dotjera poljoprivreda, imajući na umu da se smanje sredstva za poticaje. Da. I to je bila jedna sustavna politika. Mi sada imamo nerazvijenu poljoprivredu koja nema ni produktivnost, ni kvalitetu, ni jedan, ja bih kazao, red u tom području, tako da bi se, ako se želi da Hrvatska bude, da opstane poljoprivreda, da ne kažem da bude konkurentna i da se drugima nametne, da država tu mora u dogovoru s Europskom unijom razmotriti mjere za prelazno razdoblje dok se hrvatska poljoprivreda ne uskladi ćemo, s politikom Europske unije. O tome ćemo u drugom dijelu emisije. I zato ja smatram da je i u ovom času kad se raspravlja o tomu kako tko može postupiti u cijelom ovom poslu, da je važno da je država tu prisutna, da se, ja stalno to naglašavam, jer država ipak mora nešto raditi. Apsolutno. Idemo na blok propagandnih poruka, pa ćemo nastaviti ovaj dio. Nova iznenađenja vas očekuju u Varteksu. Iskoristite popust do 40% na dio asortimana te dodatnih 10% na plaćanje gotovinom. Do 30. lipnja na prodajnim mjestima Varteksa. Varteks, razlog više za kupnju. U novom Playboyu pročitajte intervju s Tomislavom Horvatinčićem i odgovore na 20 pitanja Mile Kekina. Lažni satovi za lažne ljude. Razmislite dva put prije nego blještete svojim brutalno bijesnim lažnjakom na poslovnom sastanku. Muške tehnike za svađu sa ženama. Horor u Crvenom moru. Morski psi donijeli strah u ekipatski Sharm el-Sheikh. Novi Playboy na svim kioscima. Hit Tremolo grupe Vatra i Damira Urban. Sve ono najbolje polovi, dokazat ću ti da mi smo slučajan odabir. Pošalji SMS sadržaja Tremolo na broj 80208. Evo, dragi naši gledatelji, zeleno-plave magistrale, nastavljamo raspravu oko pšenice i oko problema u agraru, u poljoprivredi. Gospodin Mršić je dotakao ovako jednu suštinu, jednu bit. A to je strategija hrvatske poljoprivrede, strategija seljaka, strategija naše prehrambene industrije, između ostaloga. Stjepane. Da, gospodin Mršić je napomenuo stanje u poljoprivredi koje je alarmantno i možemo slobodno reći u teškim okolnostima poljoprivredni proizvođač uspijeva realizirati pozitivnu nulu u okviru svoje proizvodnje. U svim granama poljoprivrede. To je u ratarstvu, to je u voćarstvu, to je u povrtlarstvu, to je u stočarstvu. U ribarstvu također. U ribarstvu, da ne kažemo. Pitamo se zašto. Činjenica je da u proteklih 20 godina nijedna vlada u Hrvatskoj nije izradila strategiju razvoja gospodarstva Hrvatske, gospodarstva u cijelosti, a niti razvoja poljoprivrede i poljoprivredne proizvodnje. Zašto je to tako, pitamo se. Bojim se sramežljivo odnosno dobar dio ekonomskih analitičara napominje što bi mogao biti razlog tome. Naime, da li je osnovni razlog utjecaj krupnog kapitala na stvaranje apsolutne dominacije i kreiranju tržišta u okvirima hrvatske
kao jedne male, relativno male gospodarske zajednice, a što je na tragu i istine. Činjenica je da uz relativno malu ili nedostatnu proizvodnju povrtlari ne mogu plasirati svoje proizvode izuzetne kvalitete koja, recimo, po proizvodnosti, što je napomenuo gospodin Mršić, zaostaje za proizvođačima povrtlarima u Europi. Uvoz nekontrolirani, što je i dokaz zadnja ova afera, carinska afera, naprosto uništava naše povrtlare, uništava naše voćare. Jednom strategijom koja bi bila okvir razvoja poljoprivrede, gdje bi u svakom segmentu bilo razrađeno na koji način u okviru naših proizvodnih resursa, pri tome prvenstveno mislim na oko 800-900 tisuća hektara obradivih površina, možemo proizvoditi hranu prvenstveno za vlastite potrebe, a budući znamo da za 4,5 milijuna stanovnika Hrvatske mi imamo valjda 8, ne znam da li smo povećali broj proizvoda, gdje mi u potpunosti zadovoljavamo količinom potrebe hrvatskih građana. To je alarmantno stanje i treba napomenuti da još na jesen prošle godine članice Europske unije, zemlje članice Europske unije pristupile su izradi strategije razvoja poljoprivrede od 2014. do 2020. godine. Zar je moguće da jedna takva, da ne kažem, mega organizacija država kao što je Europska unija izrađuje strategiju glede ekonomske snage, moći i gospodarstva pojedinih europskih zemalja, a mi Hrvatska u prilagodbi, u onom prelaznom razdoblju, u pregovorima s Europskom unijom, nismo ni jedan trenutak pristupili izradi strategije kojom bi naše domaće proizvođače, naše seljake, kojih je otprilike 194 tisuće, mislim da je obiteljskih gospodarstava, što je negdje oko 500 tisuća, možda i 600 tisuća stanovnika direktno uključeno od koje živi od agrara, odnosno od poljoprivrede, da nismo našli suvisli koncept strategije, da bi oni do trenutka ulaska u Europsku uniju ekonomski i gospodarski stasali da budu konkurentni poljoprivrednim proizvođačima europskih zemalja. Mislim, a s time se slaže i dobar dio kolega koji su iz udruga o tome raspravljali s nama, da konačno taj utjecaj moći, ekonomske moći pojedinca, moći krupnog kapitala je preizražen i previše on zatomljava razvoj malog i srednjeg obiteljskog gospodarstva. Iako smo se mi načelno, ako se ne varam, opredijelili za kao težište razvoja poljoprivrede na obiteljskim gospodarstvima. Do danas smo mi ta srednja obiteljska gospodarstva trebala stasati na razinu da budu apsolutno konkurentno u proizvodnji u svim granama poljoprivrede najrazvijenijim europskim zemljama i poljoprivrednim proizvođačima u tim zemljama. Da, ali mi po strategiji. Znači, po strategiji bi trebali koristiti daleko više nacionalne resurse, daleko više površina navodnjavati, proizvoditi daleko više profitabilnih kultura, gospodine Mršiću. Šta kažete na to? Ja bih kazao, mi smo prije početka emisije dotaknuli pitanje navodnjavanja, pa je gospođa Barišić došla s podatkom, a ja sam imam tu u papirima taj podatak. Kod nas se navodnjava 0,3% obradivih površina ili doslovce 9500 hektara se navodnjava. Prema podacima iz tablica s jednog simpozija jako dobro organiziranog prošle jeseni u akademiji, Rumunjska ima recimo 21%, ako sam zapamtio, Bugarska 28%. Španjolci su imali prije 3 godine navodnjavano 25% površina i zato hrane pola Europe i voćem i povrćem. A kod njih nedostaje vode jer je nesigurni su nanosi snijega u Alpama, pardon, u Pirinejima, tako da rijeke ne dobivaju dovoljno vode svake godine i oni su, da bi to postigli, imali su 2008. godine 3050 postrojenja za desalinizaciju vode. U Izraelu se navodnjavalo 60%, pa je palo na 40% jer nema dovoljno vode, mi imamo previše vode. I to je jedno, ne može svaki poljoprivrednik napraviti infrastrukturu, dakle svoj sustav navodnjavanja, nego se mora položiti određena infrastruktura da se onda na to kao na električnu mrežu priključuju pojedini proizvođači. Međutim, ja bih kazao sljedeće.
Europska unija sustavno naglašava da je njihova najkonzistentnija, najsustavnija politika ili strategija zapravo u poljoprivredi. Oni nemaju ni jedno područje tako dobro smišljeno i organizirano kao što je poljoprivreda i oni su sustavno, vodeći računa u prvom redu fiskalnim sredstvima, dakle poticajima, oni su usmjeravali svoju poljoprivredu da postane čim konkurentnija. Evropska unija je drugi proizvođač poljoprivrednih proizvoda u svijetu od svih područja, ali je prvi uvoznik, ima deficit. Ali su robni deficit što se tiče poljoprivrednih proizvoda, posebno zato jer određene proizvode uvoze više južne kulture i tako dalje, kojih nema dovoljno u Europi. Međutim, oni su se sustavno brinuli kad su vidjeli da financiraju samo viškove. Onda su rekli idemo smanjiti subvencije, poticaje i idemo se organizirati. Oni su sustavno vodili tako da bi Hrvatska ne bi ništa napravila nevjerodostojno, neortodoksno. Ako bi organizirala, ako bi se primila postavljanja strategije ili politike u poljoprivredi. I mislim da je to jedno od ključnih pitanja s tim što hrvatske vlasti, hrvatska vlada, posebno ako bude uspostavljen moratorij kroz 2 godine, ako se hrvatski glasači odluče za pristup Europskoj uniji, da bi se to vrijeme trebalo iskoristiti da se, bez obzira šta je dogovoreno, da se, ako dogovori nisu u skladu s potrebama hrvatske poljoprivrede, da se oni preinače, ne da za uvijek bude stanje kako je sada, pa da se samo plaća to stanje, nego da se hrvatska poljoprivreda, koja se može razviti, posebno sada kad se naglašava nestašica hrane u svijetu, objektivno, bez obzira na tržišne manipulacije, da Hrvatska razvije u dogovoru s Europskom unijom, da razvije strategiju za sebe, koja mora biti posebna strategija. Jer strategija Europske unije je strategija za razvijenu poljoprivredu. Mi smo tu svi u velikoj opasnosti. Ja kažem, domaća prehrambena industrija, neka se nama na Dravi u Mađarskoj napravi jedan ogroman mlin koji može pokriti cijele kapacitete i kažem, taj kapital uđe. Kupi naše silose i stavi ključ u bravu. Šta ćemo mi onda, di ćemo mi onda sa tom hranom? Jer jedan ogroman mlin iz Mađarske može snabdjevati kompletnu Hrvatsku. E sad, ako nećemo više proizvoditi brodove, ako nećemo više proizvoditi hranu, ako nam brane u svim segmentima, da jednostavno nemaš uvjeta, da nisi konkurentan, nisi sposoban da išta proizvodi. Pa od čega će ovaj narod živjeti, od čega će ova država živjeti između ostaloga? Kakva je situacija, Nado, jes se vi bojite tih stvari, eventualno ulaskom u Europsku uniju, vaše članice, žito zajednice? Pa, mislim da su strahovi opravdani, evo. Zato smo i vodili ovako žustre pregovore i zato smo i zahtijevali da se ta razina kvalitete domaće pšenice podigne, s time i onda finalnoga proizvoda. Mi smo sada svjedoci razvoja pekarske industrije i sve veće ponude te pekarske industrije i njezini zahtjevi za proizvodima mlinskim su sve veći. A to iziskuje i pšenicu i iznimne kvalitete. Dakle, ja ću sada karikirati, ali Blanka Vlašić podiže ljestvicu i postiže rezultate, pa eto, ja opet ovdje apeliram da se razmisli o parametrima kvalitete kao nečemu što se treba po svemu sudeći podizati, da treba shvatiti da je primjesa nešto što je sa 2% bilo više nego realno. Iz razloga što je prosjek kvalitete naših ispitnih kuća u zadnjih nekoliko godina, ukupna primjesa je između 4% i 5%. Dakle, mi sada propisujemo da je 5% standard. Mislim da to nije dobro i zašto govorim da će se mlinovi pridržavati svih zakonskih regulativa, opet se mora voditi računa, ukoliko takav pravilnik bude ovih dana objavljen, da se tada mora voditi računa i o pratećoj zakonskoj regulativi, a to je da imamo propisano izbrišnjavanje, odnosno da je upitno da li će se iz 100 kg pšenice sa ovakvim parametrima dobiti 72 kg brašna. Isto tako se
Evo, ja ovdje otvoreno kažem, tražit ćemo tumačenje i porezne, što će raditi skladištar ukoliko pšenicu očisti ispod 5% primjesa i takvu skladišti. Naravno, i to ima svoj trošak. I to je trošak, ali ja govorim o tome da će, ukoliko 5% bude standard, da on je očisti ispod tih 5%, imati gubitak robe na skladištu, što smo upozoravali i kada je standard bio 12%. Da li ima šanse, Nado, da se ovaj tjedan upriliči jedan sastanak otkupljivača i zainteresiranih seljačkih udruga, da pokušamo napokon doći do nekakve cijene? Ja sam ovdje i rekla, mi smo za sastanak otvoreni i očekujemo poziv iz ministarstva. Mislim da je gospodin Kunovec u pravu, prijašnjih godina je to bilo daleko ranije i o tome se počelo govoriti daleko ranije, ali kažem, za sada cijene još uvijek nema i ona će se sigurno dogovarati i to je ono što se treba dogovarati. I dalje tvrdim, standard je nešto što se nije trebalo oko njega cjenkati, ali evo, prošla godina je bila takva kako je, ministarstvo je napravilo što je napravilo s ovim pravilnikom i sada smo tu. Standard će biti kakav će biti, a po standardu će se odrediti cijena. Jel' tako? Da. E sad, vidjet ćemo. Da. Stjepane. Samo da dopunim da je Poljoprivredna komora unatrag 2-3 dana uputila resornom ministarstvu zahtjev u ime udruga za hitnim sastankom u 3-4 dana s obzirom na rokove i početak žetve sa otkupljivačima, sa predstavnicima udruga i predstavnicima Poljoprivredne komore kako bi barem načelno mogli dotaknuti ove teme, pitanje cijene, okvir koji oni zagovaraju za tu cijenu. A imamo i mi svoj stav oko toga, iako ne kažem, ne tvrdim da će biti definitivno riješena cijena, međutim trenutno je otkupna cijena pšenice, odnosno po kojoj cijeni dobavljaju mlinari tu pšenicu, je negdje između 2,10 i 2,30, što će reći da cijena od 1,30 koja se načelno šuška, iako službeno niko od kupljivača nije izašao s tom cijenom, barem nemam informacija, ali da je to preniska cijena koja sigurno neće proći ove godine. I bez obzira, i postoje informacije da na svjetskom tržištu, bez obzira na trenutni pad cijena na burzama, da potražnja za pšenicom će biti i da će odmah po žetvi nastupiti trend rasta, odnosno cijene pšenice. Ja se neću osobno usuditi u procjene, nisam nikakav vidovnjak, hoće cijena rast ili neće, svašta se može dogoditi. Na svakome je da odluči šta će uraditi. Da li će prodati, da li će ostaviti na čuvanju, pa možda dobiti više. Neki su to uradili prošle godine, profitirali, ali može se dogoditi i obrnuti eventualno scenariju, kao što je se dogodio 2008. godine. Treba biti jako oprezan. Gospodine Mršiću. 2008. godina je bila posebna godina zbog određenih klimatskih, ekstremnih klimatskih pojava. Došlo je, bila je ugrožena žetva i prinosi velikog broja kultura. Dogodio se, već se znalo da se sprema kriza u Americi u vezi sa financijama i u vezi sa stanogradnjom. I kapital je, kad je vidio da cijena raste, pobjegli su iz tog područja i kapital se bacio na nabavku pšenice i kukuruza i drugih ovih kultura, soje i tako dalje. Tako da su oni pregrijali tržište, kupili su previše, jer kapital vam jedne godine kupuje državne obveznice, druge godine zlato, treće godine minerale, dakle sirovine, četvrte godine naftu, proizvedenu ili neproizvedenu, a onda pete godine se ili vrate na poljoprivredne temelje, nasušne poljoprivredne proizvode. Kad je došlo do pregrijavanja tržišta, kad su cijene praktički udvostručene u godinu dana, onda su shvatili da su previše potrošili, onda su na brzinu počeli prodavati i onda su pale cijene. Međutim, u svijetu ima sve više usta svake godine. U svijetu su sve češće ekstremne meteorološke pojave. S jedne strane suše, a s druge strane poplave i oluje. Treći jedan vrlo važan faktor je da se Azija urbanizira. Kad sam ja bio student, onda je u Indiji bilo 250 milijuna stanovnika i rekli su da neće moći preživjeti za 30 godina, da će umirati od gladi. Sad u Indiji ima 300 milijuna urbanog pučanstva.
To su ljudi kao mi, mladi ljudi rade i jedno i drugo u familiji, imaju djecu, kad se vrate s posla u 5-6 sati, onda je najlakše pripremiti nešto od tjestenine. I Azija prelazi na evropsku dijetu, postupno napušta rižu i prelazi na prehranu od tjestenine. I to će biti, a Azija ima, bez ruskog dijela Azije, ima 3,9 milijardi stanovnika. Od toga su neke zemlje koje ne proizvode ništa, kao što je Irak, Bliski istok, Saudijska Arabija, koji sad kupuju zemlju u Aziji i u Africi, Zimbabve kupuju bivše farme i drugdje. I potražnja za onim što proizvodi Zapad će rasti i sukcesivno će rasti cijena pšenice. Pojedini krajevi se pretvaraju u pustinje sve više. Pustinje su već došle u Španjolsku. Dakle, Sahara se preko mora širi jer je sve toplije. Tako da je Evropska unija, što se tiče poljoprivredne politike, ja tvrdim da je u zimskom snu, jer su oni tretirali poljoprivredu kao nužno zlo, da zaštite ruralno područje više nego proizvodnju. Međutim, sad se pokazuje da, posebno kad američki proizvođači pšenice, kukuruza trljaju ruke jer mogu prodati sve, da će Evropska unija postupno mijenjati politiku, jer se, kad kažem da je u zimskom snu dogodilo se nešto u Europi, oni su stezali poljoprivrednu proizvodnju i povećavali kvalitetu i raznolikost. Međutim, s druge strane se dogodilo to da je cijeli Zapad deindustrializiran. Da, ali je... Nema industrije i sad će poljoprivreda omogućiti dodatne prihode. U Grčkoj je nezaposleno 44% mladih ljudi od 17. do 35. godine. I Evropa mora mijenjati cijelu politiku, svoju kompletnu industrijsku orijentaciju i to se ne može prepustiti tržištu, jer će kriza u Grčkoj je zato što Grci ne rade. Nema industrije. I kao što će se trebati pobrinuti da se Grci zaposle, ako smo Evropljani, tako će se isto treba pobrinuti da se više proizvodi poljoprivrednih proizvoda u Europi i da konačno hrvatski proizvođač, ako ćemo biti dio Europe, također dođe do toga da se od toga može živjeti jer tržište to traži. I to se danas više ne može prepuštati slučaju. A ja ponovo naglašavam, ako naše vlasti ne žele da se bave strategijom nikakvom, a posebno ne poljoprivrednom, da Evropska unija, koja nema nekakvu posebnu industrijsku strategiju, ima strategiju za poljoprivredu sukcesivno, koliko sam ja informiran, od recimo 70. godine, 1970. kad se promijenila politika, kad je Evropa odlučila da se smanjuju subvencije za poljoprivredu, da je nekakvih 800 akata donešeno za usmjeravanje poljoprivrede uz evropske poticaje da se usmjeri poljoprivredu u drugom smjeru. Dakle, to nisu bili dekreti, nego je sustav poticaja, što je primjerenije. Vrijeme nam leti, ostalo nam još 5 minuta do kraja. Ulazak u Evropsku uniju. Ja gledam, evo sad na ovo što ste se, htio bi se malo nadovezati, gledam zemlje istočnog bloka, gledam Mađarsku, gledam Rumunjsku, gledam Bugarsku. Tamo su zapadne korporacije pokupovale ogromnu kvalitetnu zemlju. Jer u tim zemljama nisu domaći ljudi mogli biti konkurentni, nije im vlast stvorila uvjeti i oni su jednostavno propali i morali su prodati zemlju. Da li se nama sprema takav scenario? Mi nismo poglavlja još dobili, javnost to nije vidjela. Ja sam ovdje nekoliko emisija otvorio po pitanju Evropske unije. Stjepane, kakva je naša sudbina eventualno u toj državi di mi ne znamo kakva će, koja je strategija? Nemamo ništa. Kakva je naša sudbina ako ćemo dobivati 25% poticaja? Kaže jedan čiča tamo kod mene u šali, znate kakve su vam šanse? Kaže, kao teletu kod mesara. Da li je to tako? Ne znam.
Nažalost, naši poljoprivredni proizvođači još uvijek nisu informirani, iako je poglavlje za poljoprivredu i ruralni razvoj zatvoreno, oni nemaju informaciju što ih očekuje u toj Europi kao takvoj. Međutim, ima nekoliko stvari koje su, napomenuli ste jednu, a to je subvencija od 25% u trenutku ulaska u Europsku uniju. S time da je načelno dogovoreno, ne znam da li je točno, dok bude obznanjeno, da će iz državnog proračuna moći biti odobreno, odnosno plasirano još sredstava do 75% poticaja europskih. Ako Brisel odobri to domaćem proračunu. Da, navodno je to dogovoreno i odobreno, što je izuzetno pozitivno. Međutim, ide se za tim da možda bude preko 75%. Međutim, to je još jedan moment. U našoj zemlji je trenutno aktivnost oko zakupa i prodaje poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države, gdje će se naši seljaci trenutno dodatno zadužiti otkupljujući tu zemlju visokim anuitetima. Da li će profitabilnošću proizvodnje moći te anuitete otplaćivati, da nam se ne bi dogodila Mađarska? Oni su badava dobili zemlju, nisu bili konkurentni, nisu imali rentabilnu proizvodnju, predavali su dobrovoljno zemlju jer nisu mogli opstati. Da se nama sa ovako velikim obavezama i zakupa, troškova zakupa, a i anuitetima za kupnju zemlje ne bi to isto dogodilo. Zbog toga je neophodno podhitno u ovom razdoblju od godinu i pol, dvije, da se država pobine sa nekim načelnim stavovima ili okvirom strategije da se zaštiti domaći seljak i poljoprivredni proizvođač, koji je sada u fazi stasanja i malo prekasno, s obzirom na ulazak u Europsku uniju, objedinjavanja svojeg gospodarskog posjeda i stvaranja nekakvih uvjeta da bude konkurentan na europskom tržištu. Mislim da je krajnje vrijeme da se političke strukture pobrinu za nekakav okvir sa ekonomskim analitičarima, sa profesorima iz Agronomskog fakulteta. Mislim da ima dovoljno stručnih ljudi koji bi mogli dati veliki doprinos u kreiranju te strategije, a u korist u interesu svih građana Hrvatske, a načelno prvenstveno poljoprivrednim proizvođačima. I zaštiti nacionalnih resursa, naravno. Apsolutno, zaštita resursa. Ja znam primjer Mađarske koja je imala 12 šećerana, 11 ih je potpuno zatvoreno. Jedna jedina šećerana je ostala, ona je u vlasništvu navodno Austrijanaca. Ja, evo, ostalo nam je pola minute do kraja, moram reći samo ukratko. Nama je u petak se u Otoku, gradu Otoku u Slavoniji, održava kulinijada. Kulin je svetinja za našu žetvu. Uvijek se načimo taj kulin u žetvi. Sremci kažu kulen. I evo, imat ćemo i prilog sa te kulinijade, vidit ćemo kako će biti u sljedećoj emisiji. Nado, ja se nadam da ćemo upriličiti sastanak ovaj tjedan pod hitno, da se svi nađemo i da pokušamo taj problem žetve riješiti. Evo, ukratko, vaša samo poruka za kraj. Pa evo, dobar i uspješan hrvatski poljoprivrednik i naš je interes. Poštovani gledatelji, vrijeme nam je isteklo. Zahvaljujem mojim uvaženim cijenjenim gostima, također i vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji i doviđenja do sljedećeg ponedjeljka, ako Bog da.